Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Tu oko nas. Eto nas na istom mjestu u isto vrijeme. Nadam se da ste i vi tu s nama i da ste uspjeli pronaći vrijeme za poslijepodnevni odmor uz neku dobru kavicu ili uz neku slasticu. A ako baš trenutno ručate, onda ručajte s nama jer smo vam pripremili sat vremena zanimljivih tema i zajedničkog druženja uz posebne goste i puno javljanja uživo. Pa pogledajmo zajedno što vam to donosimo. Naša kamera seli u Vukovar. Počinju predavanja u okviru tečaja za trudnice, trudnoća i porod, novorođenčad, što nas očekuje u rodilištu. U Otoku dodijeljene potpore za novorođenčad. U Čepinu će ove godine biti održan 9. po redu susret pjesnika koji će okupiti brojne pjesnike amatere i goste iz susjednih zemalja. U Vukovaru će biti održan simpozij s međunarodnim sudjelovanjem povodom palijativne skrbi bolesnika na temu Teorije se rađaju u praksi, potvrđuju kroz istraživanja i opet vraćaju u praksu. Više o temi izravno iz Vukovara. Hrvatska turistička zajednica po prvi puta organizira projekt Croatia Full of Nature. Fotografi iz nekoliko zemalja otkrili ljepote prirodnih parkova kontinentalne Hrvatske. Dragi moji, nadam se da smo vas zaintrigirali, a sada ćemo malo uputiti vas u ono koje su današnje vijesti, odnosno što smo vam pripremili, a inače prošireno možete pogledati u 19 sati u našem dnevniku. Pogledajmo. Dobar vam dan, pratite vijesti. Hrvatski sabor nastavio je zasjedanje raspravom o izmjenama zakona o mirovinskom osiguranju, kojima se na 65 godina života vraća granica za starosnu mirovinu i smanjuje penalizacija za ranije umirovljenje umjesto 67 godina života i 15 godina mirovinskog staža, što bi po važećem zakonu bili uvjeti za ostvarivanje prava na starosnu mirovinu za žene i muškarce od 1. siječnja 2033. godine. Ministar rada i mirovinskog sustava Josip Aladrović rekao je da prihvaćanje prijedloga inicijative 67 je previše, ne znači odustajanje od mirovinske reforme, te je istaknuo kako izmjenama zakona o mirovinskom osiguranju vlada uvažava volju više od 700 tisuća hrvatskih građana. Prema procjenama bit će potrebno osigurati dodatna financijska sredstva uz istodobno smanjenje prihoda državnog proračuna. Sindikat državnih i lokalnih službenika i namještenika Hrvatske podržao je najavu povećanja osnovice za plaće u državnim i javnim službama, premda je ponudu vlade očekivao tijekom pregovora, a ne za vrijeme obraćanja premijera Andreja Plenkovića Hrvatskom saboru. Povećanje osnovice je dobar instrument horizontalnog rasta plaća, ocjenjuje sindikat u priopćenju, ali uspostava pravednih odnosa između plaća u državnim i javnim službama moguća je samo ako se sagleda cijeli platni sustav. Sutra će u štrajk škole Primorsko-goranske, Brodsko-posavske, Požeško-slavonske i Ličko-senjske županije, a u ponedjeljak će u štrajk cijela Hrvatska, najavili su danas prosvjetni sindikati. To je poruka vladi da najava premijera Plenkovića u Saboru o povećanju osnovice plaća svima ne znači ispunjavanje naših zahtjeva, poručio je Branimir Mihalinec iz Nezavisnog sindikata zaposlenih u srednjim školama. Današnji odaziv štrajku na razini 4 županije i nakon premijerove najave je 89%. To znači da naši članovi i zaposlenici znaju zašto su u štrajku, ustvrdio je. Prosvjetari u osnovnim i srednjim školama danas su nastavili štrajk i to u Vukovarsko-srijemskoj, Sisačko-moslavačkoj, Karlovačkoj i Zadarskoj županiji, a u najavi je i štrajk na fakultetima. U samo 3 dana 2 puta snage su odmjerili Aurelija Futsal i malonogometni klub Brod 035. Prvo u sklopu drugog kola druge hrvatske malonogometne lige, a zatim i u finalu Kupa regije Istok. Nakon slavlja 5-1 na svom terenu, Brođani su slavili i u Vinkovcima u još jednom efikasnom susretu. Završilo je 3-6. Protivnika u finalu Kupa regije Istok saznaće danas nakon što svoj polufinalni susret odigraju Autodijelovi Tokić i Nova Gradiška. I na koncu vijesti o vremenu. Sutra prevladavat će sunčano i toplo. Na kopnu mjestimice jutarnja magla. Vjetar većinom slab, na zapadu mjestimice umjeren jugozapadni, a na Jadranu južni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 6 do 10, a najviša dnevna od 19 do 24 stupnjeva Celzijevih. Pratili ste vijesti, hvala što ste bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.
A jedna predivna vijest za sve buduće majke, ali i očeve. U Vukovarskoj bolnici počinje predavanje, a u okviru tečaja za trudnice. Trudnoća i porod novorođenčad, što nas očekuje u rodilištu, neke su od tema koja će biti izložene na predavanjima. No nešto više reći će nam naša ekipa koja se nalazi u Vukovarskoj bolnici. S nama je Jasenka. Jasenka, čujemo li se? Lijep pozdrav Natalija, tebi lijep pozdrav našim dragim gledateljima. Mi se iz Vukovarske bolnice javljamo s jednom jako lijepom vješću. Naime, u studenom ponovno kreće tečaj za trudnice. Više o ome svemu reći će nam naravno moji dragi gosti, dr. Domagoj Vidosavljević i Marijana Ivančić, prvostupnica primaljstva. Dobar vam dan. Dobar dan. Prije nego što krenemo zapravo sa samim detaljima, moramo reći, ovo je zapravo već učestala praksa u Vukovarskoj bolnici. Tako je. Evo već 11. godinu za redom, od 2008. godine naše rodilište svaku proljeće i jesen organizira tečaj za trudnice, odnosno za buduće majke i njihove partnere, supružnike, buduće očeve. Što biste nam rekli, koja je zapravo svrha? Ovako, svrha je da se upoznaju sa rodilištem, sa onim što ih čeka na porodu, da im damo nekakve osnovne smjernice od onih najpraktičnijih stvari što mogu očekivati u zadnjem tromjesečju trudnoće, hodogram nekakvih dolazaka kod nas na preglede, kontrole, do toga što ih očekuje na porodu i onda naš neonatološki dio, dakle sestra Ružica Bušić i doktorica Željka Nakić-Merki ih upoznaju sa onim dijelom kako sa bebom kada budu otpušteni iz rodilišta. Mm-hmm. Gospođo Marijana, kakva su dosadašnja iskustva? Pa evo, dosadašnji polaznici, svi koji su i bili, imaju vrlo lijepe reakcije i dobre reakcije na tečaj, zadovoljni su i samo mi bi volio da ih bude više. Evo ga. Da bude veći odaziv. Da, veći odaziv, mi mislimo da ih je malo, jer ovdje zaista će dobiti prave informacije, ispravne informacije na sve što ih zanima. Evo, često pratim društvene mreže i razne roditeljske grupe, bude puno tu pitanja, koliko su danas evo buduće rodilje zapravo upućene u ono što ih čeka? Pa iz iskustva, kada one nama dođu, obično su preplašene sve, to je faktor straha i sve što si do sad naučio zaboraviš, ali ipak je kada nešto prođe, stručne osobe nešto čuju, ipak je to drugačije nego po forumima i negdje nekakve neprovjerene informacije. Često čitam i ja pa vidim da su to informacije koje su nepotpune i opet žene dođu da ne znaju o čem se radi, šta će se događati i ne znaju zapravo. Na koji način je koncipiran sam tečaj? Tečaj ima zapravo tri teme, to su određene teme koje su iz ministarstva, jer tečaj sam potekao ideja iz ministarstva i od UNICEF-a i tema je znači na tri teme podijeljen, trudnoće i porod, novorođenče i što nas očekuje u rodilištu. Kad one dođu, koja su to neka najčešća pitanja koja ih zanimaju? Joj, ali apsolutno sve ih zanima. Dakle, ono što dođu i što je najčešće, od toga koliko traje porod, od toga prvo da li boli, koliko boli, koliko traje, do toga tko može biti na porodu i na kraju ono što se mi trudimo, ono što je Marijana rekla, mi njima nastojimo dati objektivnu informaciju, dakle točnu i objektivnu informaciju. Ne ovo, nažalost, jako puno toga se širi na društvenim mrežama što nema baš puno veze sa realnošću niti sa realnim stanjem. Oni kod nas dobiju točnu informaciju o onome što ih čeka. Spomenuli ste već prisustvo na porodu. Koji uvjet da partner bude na porodu? Ovako, ovaj tečaj, samo bih htio naglasiti da tečaj je potpuno besplatan. Dakle, mi tečaj ne naplaćujemo i isto tako tečaj nije uvjet za prisustvo na porodu. Mi prisustvo na porodu, dakle, bilo oca djeteta, partnera, neke bliske osobe rodilji, ne uvjetujemo osim sa pisanom zamolbom koju oni dođu, dakle oboje dođu u 37. tjednu trudnoće kod nas na odjel, najave se radnim danom prije podne i onda ispune jednu zamolbu i to bude kratak razgovor gdje ih se upozna otprilike što mogu očekivati u rađoni i što se od njih očekuje i na taj način im omogućimo prisustvo. I samo prisustvo je kao i tečaj potpuno besplatno.
Spomenuli smo već ove društvene mreže, ja i vi. Moram reći da sam tamo vidjela i jako veliki broj komplimenata na račun upravo vukovarskog rodilišta. Zaista stoji ono vukovarsko rodilište prijatelj djece. Da, evo ja moram reći da mi smo ponovo prošli akreditaciju za rodilište prijatelj djece i ponosimo se s tim nazivom, osim što je ono čast, ona i obaveza, jer postoje određene stvari koje moramo ispunjavati da bismo stekli taj naziv. O tome vam može više reći Marijana, jer Marijana je kao naša prvostupnica primaljstva bila puno aktivnije uključena u sve to. Onda da čujemo neke detalje. Pa evo ga, zapravo imamo pravilnik o 10 koraka o dojenju i to je onako tih 10 pravila koje se mi svi zdravstveni djelatnici, čak i spremačice, svi se moramo pridržati i biti upoznati s njima. Zapravo riječ je o dojenju i promociji dojenja. Sama bit jel, tog naziva prijatelj djece je to. A što se tiče pohvala, to znači da smo otvoreni za sve, za razgovor. Kod nas je jako dobro što smo malo rodilište zapravo i što je kod nas obično skrb jedan na jedan i ovako smo otvoreni svemu. Zapravo isto ta inicijativa, žene često onda zbog toga baš odabiru rodilište po nekakvim svojim kriterijima. Pa evo, valjda, priča se. Evo ako ja mogu dodati, nakon svakog tečaja mi provodimo anketu. Dakle, anonimnu anketu među polaznicama, odnosno polaznicama, pošto dolaze i bračni drugovi. Moram reći da i u anketama koje su anonimne imamo jako dobar povratni odgovor polaznica. Tako da i na taj način zapravo vidimo da je ovo što mi radimo dobro. Još možda na kraju samo da čujemo na koji način evo se prijaviti vezano za sam evo novi krug tečaja u studenom. Pa evo, sada već sljedeći tjedan taj novi krug kreće, ali na broj telefona 452-115, ali evo, ako se neko i pojavi u ponedjeljak, krećemo u 13 sati u zgradi uprave, slobodno se može neko prijaviti i doći. Rado ćemo ga ugostiti i podučiti sve ono što ih zanima. Svi su dobrodošli. Tako je. Još možemo na kraju da ponovimo taj poziv, rekli smo evo dakle da je tečaj besplatan, neka dođu. Tečaj je besplatan, dakle ponedjeljak, srijeda i petak u 13 sati u upravnoj zgradi Vukovarske bolnice. Svi su dobrodošli. Tko se prijavi na broj 452-115? Odlično, tko ne, neka slobodno dođe. I ništa ne boli. I ništa ne boli. Hvala vam lijepa, Natalija, toliko od nas iz Vukovara. Vidim u zanimljivom društvu. Hvala puno Jasenka Sopko i našem snimatelju. Hvala Siniši Marinčiću. A mi ostajemo na temi novorođenčadi, ali ovoga puta selimo u grad Otok. Naime, tamo su dodijeljene potpore za novorođene stanovnike grada Otoka, a oni su zajedno s njihovim roditeljima uveselili gradsku vijećnicu. Dodijeljene su potpore iznosa 5000 kuna za prvo dijete, 7000 za drugo, 10000 za treće i tako dalje. Čak je 12 beba posjetilo gradsku vijećnicu, pa idemo pogledati kako je to izgledalo. Mjera kojom se želi zaustaviti depopulacija stanovništva i potaknuti obitelji na roditeljstvo na snazi je posljednji godinu dana i znatno je veća nego prethodnih godina kada je iznosila 1500 kuna. Dok su njihovi roditelji primali poticaje, najmlađi su se udobno smjestili u njihovim rukama ili kolicima. Nove mjere vrlo su dobre. Zahvaljujemo se gospodinu načelniku što ovako dobro to dao i što misli na nas, na naše roditelje u ovim teškim vremenama. Puno mu hvala za sve. Prekrasno, zahvaljujemo gradonačelniku na ovim povećanim sredstvima i sad ćemo moći iskoristiti za neki lijepi vikend sa obitelji, ne razmišljajući o troškovima. Uz potpore za novorođenčad, otočki gradonačelnik kao demografsku mjeru navodi i novi vrtić koji je trenutno u izgradnji, a koji bi trebao biti završen u svibnju iduće godine. Broj djece povećat će se za još jednu vrtićku skupinu, a novac su i jaslice. Imaćemo jedan vrlo modern, jedan funkcionalan objekat sa jednom fitness dvoranom za mame koje budu dovodile svoju djecu u vrtić. I imat ćemo vrtić uistinu onakvih kapaciteta i potreba kakvi imaju naši mladi roditelji. Iako je broj umrlih u Otoku još uvijek veći od broja rođenih iz grada, kažu broj novorođene djece svakako je u porastu, čemu svjedoči i ova brojna obitelj kojima je ovo 600 dijete. Na pitanje da li planiraju i dalje proširivati obitelj odgovaraju. Pa, nikad se ne zna.
Ako Bog da, bit će, ako ne, neće. Za iduću godinu grad iz svog proračuna planira izdvojiti za stambeno zbrinjavanje obitelji, što će zasigurno biti olakšanje onima koji se u budućnosti odluče za proširenje obitelji. Uz one programe koje daje država kroz Ured za stambeno zbrinjavanje, da onaj dio problema koji nije obuhvaćen tim mjerama, da u tom smislu na neki način pomognemo mi kroz proračun. Grad Otok ističe da se otvaraju nove prilike za zapošljavanje, jer investitor koji ulaže u ovo područje širi svoju tvornicu i planira otvoriti 50-ak novih radnih mjesta. Eto, čuli ste. A jedna zanimljivost iz Čepina. Ove godine bit će održan 9. susret pjesnika koji će okupiti brojne pjesnike amatere, ali i posjetitelje iz susjednih zemalja. Naime, i prošle godine bio je veliki broj posjetitelja, no svake godine sve je veći. Ali saznaćemo što su ove godine pripremili u programu, i to iz prve ruke od našeg dragog gosta. Dobar vam dan. Dobar dan vama i gledateljima Vinkovačke televizije. A imam jedan poseban pozdrav našu baku Anđu iz Cerne. Uh-huh. Bako Pusa. Zašto baš baku pozdravljate? Zato što svako jutro kad ja prolazim ispod prozora uvijek vičem bako dobro jutro ili bako bok. I tako. Ja sam o njoj već i više pjesama napisao, a hvala Bogu i Made, evo sad će stota da bude. Mm-hmm. Dakle, i ona vam služi kao inspiracija, ali doći ćemo mi na tu temu. Mene sada zanima tko je pokrenio ovaj susret pjesnika, čija je inicijativa bila? Pa ko će nego ja. Mm-hmm. Ja volim moj Čepin. Isto hoću vam kazati da bi moj Čepin se poznao u cijelom svijetu. Ja sam organizirao utrke na Molenskim ljestvama, ko to nije nikada još napravio. I to je naš Čepin bio poznat. E sada, kad sam to nakon 8 godina prestao to da radim, pošto sam ja pjesnik, ja sam napisao moje 4 zbirke pjesama osobne, a 6 Madem zajednički sa našim đacima, učenicima iz 2 osnovnih škola u Čepinu. Mm-hmm. Ali hoću vam reći, evo vidite ovdje tu se vidi na toj knjizi, to su sve moja djela. Mm-hmm. To je ipak veliki posao, ali imam ljubav prema Čepinu i 67. sam počeo da pišem pjesme. Napisao sam prvu pjesmu i ta je pjesma bila 77. uglazbljena. Uh-huh. I prodano 15.000 ploča, i to možete i na YouTube vidjeti, ima. I imam 5-6 pjesama ovdje sada uglazbljeni. Valpovštino moja ili Pismo majke. Tu pjesmu Pismo majke ja sam vama prošli puta dao špot. Ali vi to ne puštate. Eto, sljedeći puta, to jest mogli ste meni sada dati, ja bih to sve pripremila. Ja sam prošli put dao, vi to imate, a možete uzeti i sa ovoga YouTube. Mm-hmm, naravno. Možete tu, evo, pokažu vam, Made tu je i sve. A mm-hmm. imate ovdje to sigurno. Vjerujem, ako ste je dali, vjerujem da imamo. Dao sam. Eto, zaista pohvalno, i vidim ljubav se pokreće, tako ste vi pokrenuli susrete pjesnika. Pa možete li nam reći što obuhvaća ovogodišnji program susreta? Što ste pripremili? Pa, pripremio sam u stvari ko svake godine susret pjesnika. Kažem, dolazem iz cijele Hrvatske i to. Ali cilj je meni da naša djeca 2 osnovnih škola, da oni se povežu i da se oni uključeju u to. Da djeca pišeju poeziju, pjesme da pišeju. Jer ne zna se, možda će koji dan neko mene naslijediti. A ja bih to htio da to ide u Čepinu. Mm-hmm. Ta manifestacija, evo, ove godine je 9. susret.
a daj Bože, veselim se ja i 10. jubilarnom. Naravno, da. Eto. A na koji način potičete djecu da se bave pjesništvom? Pa u školama oni imaju njihove radionice, literarne radionice, mm-hmm. i oni pišu. Pa tu imate u tim pjesmama, tu su od škole Vladimira Nazora i Miroslava Krleže. Mm-hmm. Djeca imaju 20 pjesnika. Oni se toliko vesele za u subotu, to cijele godine čekaju. Mm-hmm. I u subotu vidit ćete, to će biti 20 pjesnika plus možda svojih 70 pjesnika iz Hrvatske će doći. Znači, otprilike nas 100 tamo bude i onda jedno 2-3 sata to obavimo, kažemo svoje, mm-hmm. i na duše to iziđe. Ima li već, prema vašem mišljenju, nekih mladih talenata? Pa svi su za sada talenti, ali kasno je, rano je to pričati, jer ako se neko, to mora odrasli neko uzeti u ruke, jel? I mladem već, šta ja znam dokle ću ja, jel te? Mm-hmm. I tako, ja volio nasljednika da i mladem. Mm-hmm. Da. Hoću vam i to reći, ja sam 30 godina u Njemačkoj bio, radio sam. Tamo sam pisao pjesme o domovini našoj, o Slavoniji, o mom voljenom Čepinu sam pisao. I te pjesme su moje sve kao jedan vremeplov. Mm-hmm. Šta se je juče desilo ili danas, ja sam to pisao. I opet moram ponoviti, ja sam poznat po tome što su moje pjesme jednostavne, iz dna duše, kao i ova sad knjiga što se zove pjesmo iz dna duše te zovem, jel? Mm-hmm. Jer ja sam imao prijatelja, pokojni je sad Fra Bonaventura Duda, to mi je bio prijatelj, mm-hmm. tu ima da i u knjizi je isto. On je mene i posavjetovao, onda je on rekao, Franjo, tvoje pjesme su tako jednostavno da im može svi razumiti. I zašto? Zato se kaže pučki pjesnik. Ne može biti nikada akademski pjesnik kao mi pučki pjesnici. Ovim putem pozivam Cvelferiju, neka dođeju. Poslao sam im svima poziv. Sve Drenovce, tamo Gunja, pa onda imadu to Andrijaševci, pa Cerna, pa Babina Greda, to sve koji svake godine dolaze u Čepin. Ali da vam i to kažem, mm-hmm. kod nas je tako. Ako oni dođu meni, ja moram njima. Da, da. To je ono ko u svatovima. Da. I veseli me, stvarno me veseli. Onda je Čepin pun pjesnika i stvarno po 2-3 sata se zadržimo, ali šta se može, ne možemo sad prekiniti to. Ne možemo kasniti dotle. Da, da, eto. Naravno. A zašto i bi, zašto ne uživati u zajedničkim razgovorima, druženjima? Tako je. A meni je još najviše što sam ja spojio te prosvjetne radnike u Čepinu. Uh-huh. Jedini sam ja koji evo već toliko zbirki pjesama sam napisao i sa djecom našom. Mm-hmm. Pa to je jedan veliki uspjeh, pa možda neki Čepinci i ne znaju koliko to vrijedi. Mm-hmm. Evo, to možete li nam malo detaljnije reći što vas inače inspirira da pišete pjesme, da druge inspirirate vašim pjesmama i stihovima? Pa šta mene inspirira? Dobro, kad sam vesel, vesele pjesme. Uh-huh. Kad sam tužan, tužne pjesme. Pa, to sam rekao, kao ovaj moj vremeplov. Da, naravno. Kako to sam je danas, uh-huh. takav sam i gotovo. Tako ja i napišem. Uh-huh. Idem pecati ribe. Uh-huh. Sjedim, gledam dok onaj plovak će. Pišem pjesme.
I tako ja napišem, evo, hoću vam reći, bio sam u bolnici, operirao sam srce. I za ta dva tjedna u bolnici, koliko dva i po tjedna, 25 pjesama sam napisao. Sad sam bio nedavno opet u bolnici na nekim pregledima, 10 dana, 5 pjesama sam isto jako lijepo napisao. Mm-hmm. To, ja to volim, ja to uživam. Mm-hmm. To mene drži, meni je 76 godina, mm-hmm. ne dam se ja još. Još sam ja, kako se ono kaže, bečar djeda. Da, da. Dakle, to sve ide spontano. Kako u životu imate određena događanja, tako to ide i dođe. I to je to. Mm-hmm. Tako je to, da. Mm-hmm. Ah, dobro je u životu i mlade i dobroga i lošega i sve skupa. Naravno. A nekad se mi duša otvori baš totalno, mm-hmm. da pjesmu ne smijem ni kazati javno koliko se otvorila duša. Iscijedite. Da. Mhm. To su emocije, jako emocije. Ja jesam emotivan čovjek. Ja hoću vam reći, volim što volim. E, to je moje. I s time se bavim. Kažem, idem pecati, pišem. Evo, knjige. Sad, preko zime ću da napišem opet jednu brošuru. Mm-hmm. Kad smo nekada na utrke na Molenskim jeslama imali, pa utakmice Debeli i Mršavi, to je znalo doći po 1500 ljudi na stadionu Čepinu. I to je 8 godina išlo tako. I sad ću jednu brošuru napraviti da se to ne zaboravi. Mm-hmm. Tko vas sve podržava u tome? Evo vidim, izdajete knjige s vašim pjesmama. Ovako, hoću vam reći, u prvom redu, općina Čepin, uh-huh. ona mene totalno podržava, županija isto, jer vidjeli su u meni kao jednoga poštenog čovjeka i za dobrobit ja to sve radim. A mogu kazati i naša pivovara u Osijeku, i oni pomažu meni i hvala njima svima na tome. Eto, sada što se tiče ovogodišnjeg programa susreta, kako to otprilike izgleda? Možete li nam opisati vaše druženje? Što radite? Pa, gledajte sad ovako. U prvome redu, evo, od sutra. Dobro, taj posao, pisanje i pozivnice i vamo tamo, to ja lakoćom sve radim. Ja to sve sam radim. To sam vas htjela baš pitati, tko vam pomaže? Sam, da? Niko mm-hmm. meni. Jedne godine sam rekao, aj ti ćeš ovo, ti ćeš ovo, ma kaki nije se niš napravio. Mm-hmm. I rekao sam, ne, sam ću ja. I onda sutra, primjerice, moramo dvoranu, stolice, stolove napraviti, sve. Ipak to je dvorana za svojih 250 ljudi, 300, jel? Mm-hmm. To trebamo napraviti. Pa onda preko sutra, onda moja žena, ona stupi. Ona okiti binu kao da je u lijepom našom. Zna žena. Da, da. Tako lijepo, ona to svake godine okiti. I tako je to. Dođu općinari. Ja se nadam da će sad u subotu doći. Obećao mi je doći zamjenik župana, mm-hmm. Lac. Mm-hmm. Pa vidit ćemo. Ja pozivam i Laca. Kad mm-hmm. dođe malo. Naravno, da se uključi. Mm-hmm. A pozivam i vas. Dobro mi došli u Čepin. Najveće selo u Hrvatskoj je moj Čepin. Mm-hmm. Najveća općina u Hrvatskoj je moj Čepin. Najbolje čepinsko ulje imade. Mm-hmm. Najbolji čepinski kupus. To sve Čepin imade. Koliki ponos. Pa ja se i ponosim sa mm-hmm. Čepinom. Ja sam bio napisao jednu pjesmu ovako. Mogu reći? Možete. Tamo negdje, kraj Osijeka, u tišini slavonske ravnice, prostire se moje rodno selo.
najljepše su njegove ulice. Kada pođem od Ovčare, sve kroz Čepin i dobare, u njemu je sve veselo, moj Čepinu najljepše selo. S tebe krase lijepi drvoredi, kestenovi lipe i bagremi, a ulice u cvijeću procvjetale, ti si ponos Slavonije ravne. U proljeće dok se polja bude, vrijedni ljudi na posao žure, u daljini traktori se čuju, ranom zorom polja obrađuju. Nemaš rijeke, nemaš ni izvore, zato imaš žitom rodno polje, nedaleko iz zidine stare, uspomena iz prošlosti davne. Svu tvoju ljepotu naša mladost krasi, a zelena polja kao more i talasi, i od davnina spominje se tvoje ime, ponosim se s tobom, moj voljeni Čepine. Joj, pljesak jedan, svaka vam čast, predivno, predivno. Još ćete nam nešto izrecitirati, nećemo mi zaboraviti, nadam se da imate. Imam jednu još, imam ja ovdje puno, ali dobro, imam ova, ali nadam se da će ta isto biti sad uglazbljena. Kaže, tu sam pjesmu napisao kad sam bio u Njemačkoj. Zanimljivo. Pa ide to ovako, ako neće se sad možda zabuniti, ja se ispričavam. Sve je to normalno. Kaže, daleko su sad od mene plodna polja Slavonije i šorovi mojeg rodnog sela, što ih sanjam svake noći. Ne treba mi to bogatstvo što tuđina meni nudi, mene zove Slavonija i njeno sunce da me budi. Zapjevaj mi, prijatelju, pjesmu moga rodnog kraja, zasviraj mi tamburice da ne plaču tvoje žice. Daj mi, Bože, još te snage da se vratim svojoj kući, da prošećem mojim sokakom i sve rane da izliječim. Predivno, stvarno predivno, predivno. Pa ja osjećam jako emotivne pjesme, ja jako pišem i kažem, zato sam i tu poznat po tome, jel te, i da, veoma je slikovito, može čovjek zamisliti sve što vi govorite, odmah su slike u glavi, to je pohvalno, da, pa, jako. Pa, ste primijetili, to je jednostavno, ali i to ću kazati, ja sam poznat po tome po rimi, moje pjesme se rimuje, znate, i tako. Onda i Madem isto mojoj supruzi sam napisao isto lijepu jednu pjesmu. To ćete nam ostaviti za kraj. Sad bih vas ako još pitala. Ako budem znao, nisam vas zaboravio još. Ne smijete to, ako žena sad gleda. Pa, gleda, sigurno. Da vas još pitam, možete se i pohvaliti s posjetiteljima iz susjednih zemalja? Kako ne, iz Sombora dolazeju, iz Novog Sada dolazeju. Evo sada ove godine mi iz Paraćina treba doći i iz Zadra, Zagreba, pa od svakale. A najviše mi dođu od Đurđenovac, Našice, Đakovo, iz Đakova. Jako puno ima dobrih pjesnika. I tako da, kažem, oko nas stotinu bude tamo. A ovako privatno malo njih dođe. Mislim, jer to je susret pjesnika samo sa pozivom. To ne sad, kud bi to ne bi stalo i da je sportska dvorana kad bi cijeli Čepin dolazio rad toga. Ali, hoću kazati, djeci dolazeju bake i djedovi ili mame dovedu djecu tamo i onda je dvorana puna. Da, to je ali jako djeca lijepo onda čuti. Prvo opet idu prvo kući, ali ne može i dugo tamo čekat i onda eto imamo malo zraka i za nas. Da. Recite mi još, htjela sam vas pitati, kako dođete uopće do tih ostalih pjesnika, dakle do pjesnika iz susjednih zemalja? Imate li neki kontakt, to je surađujete li tijekom godine? Pa to sam ja rekao sada. Ja idem njima, oni meni. Da, okay. Ja znači to tako. U Novi Sad idem. Idem u Sombor. Mi jedno drugome idemo. Zato kažem, tako to kod nas ide. To je druženje jedno naše.
To je naše druženje koje je nezaboravno. Ja vam ostavljam sad slobodu pozvati naše drage gledatelje na vaše susrete. Kako biste ih pozvali da čujemo nekako pjesnički možda? Pa ja imadem jedno, ali sad ne, to na kraju ja govorim, da Čepinom poezija teče, dođite nam i iduće godine i tako već nešto. To ćete možda čuti ako dođete. Jel te mene veseli što ćete doći, da ćete to popratiti. Hvala vam puno, pa ćete vidjeti šta je ljubav prema poeziji. Vidit ćete onu djecu. Pa to je naša budućnost. I to mene drži. To, daj Bože, još 10 godina da mogu to. Samo radi te djece. Da bi oni očvrtili malo i krenuli mojime putem. Pa ja se nadam tome, dragi Bog će meni pomoći ko uvijek. Da. Drago mi je to da imate uvijek inspiracije, uvijek je tu nešto što vas drži i vodi i da su pjesme te koje vas pomlađuju. To mene i drži. Evo ja bih našim dragim gledateljima htjela samo vašu knjigu pokazati da izgleda kako to otprilike, da vide kako to otprilike izgleda. Dakle, predivna knjiga, kako ste rekli, pjesmo iz duše te zovem. Tako je. Mhm. Evo, lijepo, lijepo, veoma, isto jednostavno napravljeno, sve isto komplicirano. A od zada su isto moje. Pogledajte. Dakle, ako kupe, oni mogu vidjeti sve ostale vaše izdanje. Ma sve, nema. Da vam kažem pravo, ne znam koliko sam već tiskao knjiga, ali ni jednu nisam prodao. Sve poklanjamo. Evo, za u subotu imadem 200 knjiga. To će podijeliti. Da. Jer knjiga je da se čita. A danas, nažalost, nema se novaca za knjige da se kupuje. Ljudi neki za kruh nemaju. A gdje će kupiti knjigu? Pokloniti, neka se čita. Lijepa gesta, da. Da, to je to. Ja sam jedne godine prodavao knjige i iz drugih mjesta, iz Slavonskog Broda i okolo su mi knjige slali. I ja sam prodavao u Valpovu, u Belišću, u Osijeku. Taj novac što sam dobio i ostalo mi je 205 knjiga, to smo vozili u ne Drenovce, nego što je poplavljeno bilo. Na koje određeno područje mislite? Da, tamo smo to vozili i predali smo novac. Ja sam osobno čovjeku dao koji je u baraci tamo. Tamo sam mu osobno ja dao. Kaže, ovo mi više vredi nego išta. Evo, tako je to. Da. A šta se može? Ja isto ću najaviti, to jest svojim gledateljima reći kako sam ja dobila knjigu od vas i da mi je veoma, veoma drago i zahvaliti vam se stvarno puno i čitat ću je s velikim guštom. Samo nemojte plakat. A zašto ne? Sigurna sam da će me dirnuti. Eto, za kraj, ako ste se sjetili, možda vaše pjesme za ženu? A za moju suprugu? Ona je moja jedina. Kaže, kad smo se prije 15 godina upoznali, kaže, sreli smo se, sreću moja, na zalasku našeg sunca, sreli smo se i ostali, samoću smo našu pobjedili. I na kraju tog života, cvijeće znade da procvjeta, i sudbina je tako htjela, i spojila je ta dva cvijeta. Cvijeta i cvijeće u proljeće, sve do ljeta i jeseni, a kad dođu hladne zime, još ljubavi u nama ima. Nek nas ljubav naša grije i sreća vječno neka traje. Volimo se, milo moje, jer Božja snaga to nam daje.
Predivno, predivno, nešto preljepo za kraj. Eto, hvala vam puno što ste došli kod nas, što ste podijelili vaše misli, djela i sve, sva vaša iskustva s nama. Hvala i hvala vama, puno. Ali dragi pjesnici, diljem Slavonije i Baranje, molim vas, dođite u subotu u 18 sati. Od srca vas čekam, veseli me vaš dolazak. Hvala vam puno. Hvala i vama. Idemo mi sada na kratki predah, vraćamo se brzo. Otočki putopisi. Dva puta mjesečno za vas donosimo pregled novosti s područja najmlađeg grada u Hrvatskoj, grada otoka i naselja Komletinci. Govorimo o realiziranim i budućim projektima, čija provedba ima samo jedan cilj – podići kvalitetu života u ovom dijelu Vukovarsko-srijemske županije, otvoriti nova radna mjesta i zadržati mlade na ovim prostorima. Otočki putopisi svake nedjelje u 20 sati. Budite s nama. A mi ponovno odlazimo u grad na Dunavu. Vraćamo se našoj ekipi, našoj Jasenki i Siniši koji se nalaze u Domu zdravlja u Vukovaru. Ovoga puta riječ je o palijativnoj skrbi bolesnika. A o čemu se točno radi i zašto je simpozij organiziran, reći će nam naši dragi kolege. Pozdrav kolege Jasenka, čujemo li se? Lijep ti pozdrav Natalija, još jednom iz Vukovara. Nismo više u vukovarskom rodilištu, premjestili smo se u Hrvatski dom Vukovar, a razlog je itekako važan, veliki i, kako rekoh, važni simpozij pod nazivom Cjelovita skrb za palijativnog bolesnika koji je okupio brojne sudionike ovdje, ali nešto više o svemu reći će nam naši sljedeći gosti. S nama su gospodin Ante Lohinski, ravnatelj Doma zdravlja Vukovar, dobar vam dan. Pomoćnica ravnatelja Ahmetka Stjepanović, dobar dan i vama. I šećer na kraju, hoćemo tako reći, gospođa Vlasta Vučevac, predsjednica Hrvatskog društva za palijativnu medicinu. Dobar dan i vama. Dobar dan, hvala na pozivu. Idemo odmah krenuti s onim najvažnijim, koji je cilj simpozija, tko je sve danas ovdje i kome je zapravo evo namijenjen. Pa cilj simpozija je promoviranje palijativne skrbi, što evo već četvrti puta ovdje u Vukovaru radimo, zahvaljujući društvu za Hrvatskom društvu za palijativnu medicinu i naravno Domu zdravlja Vukovar. Već od 2013. Dom zdravlja Vukovar ima u svom sastavu palijativnu skrb, prvo kao pilot projekt, sada već ugovoreno s HZZO-om, ali Dom zdravlja Vukovar ima svake godine uvijek jedan dodatak, jedno poboljšanje u samoj palijativnoj skrbi. Tako da i ove godine smo okupili dosta sudionika da bismo razmijenili iskustva, da bismo čuli iskustva drugih, pa eventualno ih primijenili kod nas u određenom obliku koji kod nas odgovara. Gospođa Ahmetka, koje su to evo najaktualnije teme o kojima će se danas razgovarati? Kao što ste rekli, cjelokupna skrb za palijativnog bolesnika. Pokušat će se ovim simpozijom zaokružiti kompletna skrb za palijativnog bolesnika na sekundarnoj, na primarnoj razini zdravstvene zaštite, uzimajući u obzir osim zdravstvenih stručnjaka, liječnika, medicinskih sestara, stručnih suradnika, psihologa, socijalnih radnika, uzima se u obzir i oni koji nam pomažu, znači to su udomiteljstva, gerontodomačice i ono što ne smijemo svakako zaboraviti, evo kad je ravnatelj rekao da mi radimo svake godine jedan određeni iskorak, to je upravo da smo mi u palijativnu skrb uključili volontere branitelje koji pomažu, znači, u skrbi za palijativnog bolesnika. Gospođo Vlasa, možda da čujemo kakva je trenutna situacija na području palijativne skrbi na području Republike Hrvatske? Jesu li zadovoljni?
Pa mi se sada nalazimo u periodu implementacije palijativne skrbi u sustav zdravstvene zaštite i taj proces se ne može odviti u jednom trenu, to je proces koji traje. Međutim, različitom brzinom se razvija u različitim dijelovima Hrvatske. Imamo dijelove Hrvatske kao što je uzmo Vukovarsko-srijemska županija, Istra, Rijeka, gdje zapravo imamo već kompletne ekipe i možemo pokazati doista šta je palijativna skrb i osjeti u populacija bolesna. Imamo mjesta gdje se razvija vrlo polako i imamo još područja koja uopće nisu započela, tako da postoji velika raznolikost i jedan od ciljeva ovog simpozija je da prikažemo dobre rezultate ovih koji rade, da malo osnažimo one koji još nisu počeli raditi, da im pomognemo i da zapravo osnovni cilj si stavimo za sljedeću godinu, da u cijeloj Hrvatskoj mora zaživjeti palijativna skrb na razini primarne zdravstvene zaštite. Spomenuli ste dobre rezultate. Zato možemo čuti neke od njih. Da, kao prvo, evo Dom zdravlja Vukovar, to je izuzetan primjer. Davno, 2013. 13. kada smo mi zapravo počeli stvarati strategiju uvijek razvoja, palijativne skrbi prvi tko se javio da će ući u naše projekte akcijske je bio Dom zdravlja Vukovar, sestra Ahnetka i bila je sreća evo da smo naišli na gospodina Lohinskog koji je imao i razumijevanje i viziju, rekao i pustio jednostavno da se radi, da ostvarujemo te programe, tako da svakako su oni pioniri u tome i to ne smijemo zaboraviti. Oni danas imaju jako velika iskustva i doista mogu pomoći svima onima koji nisu još ništa napravili, a rezultati su zadovoljni i zadovoljni su naši pacijenti, potpuno su evidentni i mi ćemo na ovom simpoziju pokazati zapravo koliko je to zadovoljstvo, koliko je ljudi obrađeno kroz proces palijativne skrbi, kako ti ljudi nisu išli iz svoga doma, kako nisu zvali hitnu pomoć, kako nisu bili hospitalizirani, nisu ležali na jedinicama intenzivne skrbi sami po svim onim opterećenjima, nego su umrli mirno u svome domu, opskrbljeni sa svim što treba, znači prvenstveno bez boli, bez patnje, nisu bili žedni, gladni, znači svi oni humani momenti su bili zadovoljeni plus ovi naši stručni. Osim Doma zdravlja Vukovar imamo Dom zdravlja Županja koji je jako dobar, Istra je savršena, ali oni su prije 16 godina se počeli razvijati, Dom zdravlja Rijeka, Dom zdravlja Dubrovnik jako, jako lijepo radi, Čakovec radi, Varaždin radi, Zabok radi, imamo puno primjera dobre ove prakse. U Zagrebu dva doma zdravlja izvrsno rade, naravno Zagreb je praktički milionski, dva doma zdravlja su premalo, ali oni koji rade, to želim istaknuti, oni zaista rade po svim postulatima palijativne skrbi, rekla bih po evropskom pravilniku. Za dobre rezultate svakako treba i puno truda. Gospođo Ahnetka, kako je zapravo cijela ta priča išla? Pa cijela ta priča je krenula znači od jedne moje kolegice koja je eto imala tako volju i ambiciju i ja sam evo ga uz potporu naravno ravnatelj. Uvijek morate imati dobru upravu iza sebe koja će podržati vaše, ajmo reći, ideje i vaše, sve ono što vi argumentirate. A onda se polako priča širila. Prvo smo imali liječnike, vanjske suradnike iz bolnice Vukovar, a onda kasnije evo ga sada imamo dva liječnika, kirurga, isto su vanjske suradnice, ali smo na neki način stabilizirali taj naš mobilni palijativni tim. Imamo dvije medicinske sestre, iako to nije po planu, ali evo ga, baš zato da bi ta skrb bila u kontinuitetu i da bi naši pacijenti bili zadovoljni. Imamo psihologa i imamo, evo ga, volontere. Imali smo jedno vrijeme volontere iz medicinske škole iz Vinkovaca, a sad, evo ga, imamo volontere branitelje i to je jedan hvale vrijedan projekt koji je krenio, evo ga, prije pola godine. Simpozij samo što nije započeo, možda još za kraj da zaokružimo cijelu ovu priču. Gospodine, što zapravo znači cjelovita skrb, kako bi se nam to rekli, koji su možda savjeti evo za one koji još uvijek nisu napravili nikakve korake po tom pitanju, evo kako nam gospodine? Pa cjelovita skrb podrazumijeva dakle od uspostavljanja dijagnoze pa do kraja života pacijenata. Mi u ovoj djelatnosti znamo ishod, nažalost, on je uvijek isti. Ono što bi ja mogao preporučiti ili svojim kolegama i tako, da svakako oko sebe okupe jednu ekipu koja želi to raditi, koja to voli raditi, kao što imam ja sreću da zaista imam sestru Ahnetku, sestru Dunju, sestru Karolinu, doktore, psihologa, ali oni su sve to ne bi, volja je dobra, ali mora tu biti još jedna nit, to je ljubav. Dakle, moraju voliti taj posao koji rade. Evo, i to je tajna uspjeha. Hvala vam. Naravno, i savjetnika
kao što imamo doktoricu Vučevac, bez koje nikako ne bi to išlo u ovom smjeru kako sad ide. Hvala vam lijepo, želim vam svima puno sreće u daljem radu. Natalija, toliko od nas iz Vukovara. Još jednom. Hvala Jasenka, bila je to naša Jasenka Sopko. A meni preostaje, naši dragi gledatelji, ništa drugo nego pozdraviti vas puno i reći vam dan, pričekate me do sljedećeg tjedna jer ćemo se ponovno družiti, ali također i poručiti da ostanete uz naš program i uživate još. Ništa, želim vam preljep ostatak večeri i uživajte. Doviđenja.